Njemačka koja ulazi u ovu utakmicu kao favorit, Hrvatska koja se vadi nakon onoga što smo doživjeli sinoć, Hrvatska kojoj treba pobjeda, mada postoji i računica po kojoj bi sa jednim bodom još uvijek bili živi za polufinale uoči utakmice s Francuskom u srijedu, ali znate kako je u rukometu, ne možete računati na bod i ne možete igrati na njega. Idemo Hrvatska, sretno Hrvatska u Kelnu, prva lopta Hrvatska. Deutschland, publika traži da se zaustavi prvi hrvatski napad, ali evo pogotka. Karačić je vrlo lijepo otvorio, vrlo važno za naše samopouzdanje. Idemo se postaviti u obranu i uspjeli smo staviti našu zonu. Inzistira Červar da budemo oprezni sad i da se probamo obraniti kad smo ih već doveli u pasiv. Štrobel vide na krilo, vide, nema prostora i nema lopte na crtu, evo prilike za nas da probamo iz tranzicije odmah napasti, ali odustali smo od te ideje i idemo ispod. Karačiću, ruke su već u zraku, Danci su ih brzo podigli, moramo ići na šut i evo pogotka, Stepančić 2:0, nije uspio zaustaviti Wolf, vrlo važno, vide na krilo, vide, tu je gol i evo prvog pogotka, ovo je Uwe Gensheimer, možda i najbolje krilo svijeta. Su u zraku, danski suci sugeriraju da imamo još 3 dodavanja, nema pogotka ovdje. Karačić je morao ići na šut i evo prve obrane Andreasa Wolfa. Vide, Fet na crtu, Musa, izvrsno Musa, nije to ni blizu bilo strašno, ovo je Hendrik Pekeler želio isprovocirati isključenje ovim svojim bacanjem, maksimalno je to izdramatizirao Hendrik Pekeler, ali ne. Štrobel na crtu, ukrao je Musa loptu, idemo kazniti ovo. Mandić, to nam treba, laki pogodak. Ubacuje se Gensheimer, tjera ga dalje. Mandić vide i snažno ide gol žestoko izvana. Ček na njega Stepančić i Duvnjak pored gola na opće oduševljenje cijele Lanxess arene u Kelnu. Ide brzi odgovor i ide Šego koji će obraniti prvi zicer. Kako važna obrana Šege, može li Karačić naći rješenje? Stepančić je pod prekršajem za 2 minute, pa moraju biti 2 minute, ali da vidimo što će reći Danci. Da, 2 minute za čini se Patrika Vinčaka i gol nije priznat, nego je sedmerac za Hrvatsku. I ništa, Horvat ne koristi prvi sedmerac na utakmici. Pročitao ga je Andreas Wolf. Fet, vide, Štrobel i to je start Luke Stepančića. Da vidimo što kažu Danci. Strašno, da vidimo još jednom ovo. Nije to baš tako strašno. Da, bojim se da je ovo teška ozljeda i težak udarac za reprezentaciju Njemačke. Ostali su bez možda i prvog rješenja na poziciji srednjeg vanjskog. Sada zvižduci za Hrvatsku, iako ne može nitko optužiti Luku Stepančića da je to bio neki prljav start ili da je tu bilo nešto namjerno, tako je ispalo i idemo dalje. Vide, Fet na crtu, fino proigrano. I izgubili smo loptu, ispala lopta Stepančiću, iz ničega Njemačka dolazi u priliku i evo prvog vodstva Njemačke ovdje. Musa i gol, odbilo se od vratnice u mrežu i mi smo odgovorili preko našeg pivota za izjednačenje. Brzo je otišao u dvoranu Željko Musa. Druks i ubrzao je to i bio brzoplet Druks, ali kako je ovo bačeno i to će biti isključenje, da. Isključenje za Hendrik. Ne smijemo olako gubiti lopte u napadu jer svaki obranjeni zicer daje jednu dodatnu euforiju u dvorani, daje jedan moral njihovim igračima. Mi moramo koristiti njihove greške, svaku grešku koju oni naprave moramo iskoristiti za gol, da taj moral, da im srušimo i da svedemo publiku na tišinu.
Musa i 7 metara. 7 metara je osigurao Željko Musa i 2 minute isključenja. Još 2 minute isključenja za Patrika Greckog. Karačić je siguran, Karačić je motiviran, Karačić je poletan, željan i Fet i Šego i još jednom Šego. 7 metara. 7 metara. Baciti pod svoj autoritet domaćina. Gensheimer i Šego. I nema pogotka, ovo nije čest slučaj da Gensheimer promaši sedmerac. Ali ono što je dobro, Šego je sada nanizao 2 obrane za redom i to je jako važno da imamo podršku golmana u ovoj utakmici. Stepančić, Karačić, pod prekršajem je Karačić, da vidimo. Pa to je bilo na rubu za 2 minute i samo upozorenje za Druksa. Kao da nisu imali hrabrosti Danci otići još korak dalje. Zadnji njemački gol, još 20 sekundi i bit će kompletna Njemačka, ali mi ćemo još neko vrijeme biti bez isključenog Muse. Ovdje je Fet i ova pogotka. Treba nam brzi šut, mora Karačić ići na gol. Stepančić se diže preko bloka i ništa. Morali smo uputiti ovaj šut, bila bi nam oduzeta lopta. Jedina dobra vijest je da smo kompletni vratili. Za rotaciju u našoj obrani Duvnjak igra pre njega, a Mandić Kalfa. I pao je Mandić i baš tu su napali Njemci i došli do pogotka. U našem sastavu Slišković je naša nova opcija na lijevom vanjskom. Slišković prema golu, Stepančić, Karačić će probati spustiti fino i vrlo lijepo. 7-6, Druks i Musa. Pokazuje Musa da je tu samo 9 metara i suci su to i dosudili, iako bi Njemačka. Ruke su u zraku, još 4 dodavanja. I prolazi Njemačka, Slišković i Musa se bori za loptu. Musa je pod prekršajem, pa to se mora suditi. Pa što rade ovdje Musi, Ljubega. Paul Druks. Slišković, Vinček ide čvrsto na njega. Koraci, pa uzeli su nam loptu. Danci, slučajni su koraci ovdje i Njemačka ima napad za svoje drugo vodstvo na utakmici. Hefner na krilo, Gensheimer, Šego brani, ali Njemci imaju sreće, otišlo je u aut. Fet. Također itekako može dati doprinos i u napadačkom segmentu, ali ovo je greška skupa. Vratio se Duvnjak, predahnuo je naš kapetan malo i bez njega ide teško, to se je vidjelo u ovom razdoblju. Šipić, vratit će Duvnjaku, još jednom Šipić, Vranković. Nemamo dobar protok lopte, imamo prekršaj. I morat ćemo potegnuti prema Andreasu Wolfu. Iznenađenje prema Duvnjaku. Nije nam prošlo prekršaja, nema Duvnjak pjesni da danske suce, ali nema koristi od toga. Njemačka napada nepostavljenu obranu i Šego skida zicer. Šego je obranio sada Patriku Greckom. 2 razlike bi imala Karačić. I Karačić je opet iznudio. Učimo se i dalje u napadu, mi smo sada bez pogotka već dobrih 7 minuta. Vranković, Duvnjak, Karačić, moramo naći neko rješenje, makar individualno. Horvat, Vranković, još 3 dodavanja i gol, kako važan gol. I to će biti sedmerac, ali i 2 minute. I 2 minute isključenja. Jakov Vranković. Kliče mu cijela dvorana. Weinhold je tu i ponovno nam je označen pasig. Moramo požuriti. Karačić se pokušava probiti, ali ovo je bilo presječeno i ide gol. Bili smo bez vratara jer smo išli odgovoriti. Stepančić, tu je Vinček, opet čvrst na njemu. Musa, je li vrijeme za isključenje? Da vidimo. Da, 2 minute. 2 minute. Koja je stalno u igri.
Probali smo sa Sliškovićem, probali smo s Frankovićem, nije išlo i ne ide ni s krila. Duvnjak i onda još 2 minute isključenja. Kako tuku Njemci, pa nadam se da nismo ostali bez Duvnjaka ovdje. Vide Druks i to je obrana, kažu suci, to je moglo biti probijanje, ovako je obrana opisana Šegi. Njemci pogrešku ni sa jedne ni sa druge strane. Horvat hrabro, da! To nam treba. Izjednačenje. To nam treba. Vide Druks, Gensheimer se diže i težak promašaj Gensheimera. Njemačka je kompletna, ide Lemke. Karačić! Gol! Vide se diže i kako je ovo bacio Vide. Gledali netko semafor, Stepančić i Wolf. I Andreas Wolf, gotovo je prvo polovrijeme u Kelnu, imali smo zadnji šut za povratak naše prednosti. Rovovska bitka u Laksas areni. Nastavak vrlo kratko, Vlado Šola, ono što smo uočili kao problem, vanjska linija, ako nije u punom sastavu, ne može dati doprinos. Ljude koje smo vodili s klupe nisu reagirali na pravi način, a mora se netko priključiti ako želimo nešto dobiti ovdje. Tako je, nehotica na početku, to je ozljeda Martina Štrobla koji je morao biti iznesen na nosilima i priroda te ozljede znači se tek naknadno. Želimo mu svu sreću. Gol. Odmah ide gol. Već u zraku. Karačić, Duvnjak i tu je Štrlek pod prekršajem zabio gol za izjednačenje. Napadu, a Mandić će biti na poziciji halfa. I ovo nije dobro. Još jednom su Njemci pripremili šut za... Ali mi smo, malo smo statični, bekovi su nam malo statični. Morat će se kretati bez lopte, ulaziti u taj prostor iza prednjeg igrača. Nije prošlo ovo riskantno proigravanje na crtu. Ubacio se Horvat tamo, nije uspio primiti loptu. Kompletni jesmo, ali Njemačka ima napad za 2 razlike. Hefner, Šego i nevjerojatno. Lopta za Njemačku. Bem, Hefner. I 2 minute isključenja Karačić. Bem, Vide za Greckog na krilo i Šego nas drži u igri. Kakva važna obrana Šege. Napada, jer se Njemci dosta potroše u tome. Ali kakav blok, dobar blok i obranila se Njemačka. Obrambeni blok je odradio veliki posao ovdje. Duvnjaku, Vide nam prijeti, Bem na drugoj strani, još jednom Vide na krilo prema Greckom. Grecki je zaljuljao Sliškovića i prošao do kraja. Ne, nije gol, pristup. Ali suđen je pristup, da, na opće negodovanje Pekelera. Karačić, Musa radi blok, Karačić, Duvnjak će probati i Wolf. Vide, Bem, pored gola. Sreća je naša da Njemci griješe također i da ne uspijemo. Nemamo rješenja drugih, mučimo se u napadu, možda ovako nešto uspijemo. Evo viška, Štrlek, da! Naše bekove. Ovo je prekršaj za sedmerac, kažu suci. Kolba Gensheimera. Karačić i to je čija lopta za Njemačku. Izgubili smo ovo. Posjed. Njemačka ima već valjda 4. napad u nizu za 2 razlike i ima 2 razlike. Karačić, inzistiramo i dalje, 7-6, mučimo se i tako. Ovo je prekršaj. Karačić, Duvnjak i korner samo. I 4 dodavanja, u velikoj smo nevolji. Stepančić, kako je ovo ugurao Stepančić sa istekom napada. Hefner, Vide, Hefner, gol.
Karačić, Duvnjak na krilo, Štrlek mora uzeti ovaj riskantan šut i pogodit će Manuel. Manuel je hladan u ključnom trenutku, bravo za Štrleka. Vide, Kolbacher na crti, Kolbacher gol. Opet prebrzo, prejednostavno prošlo. Karačić je pod nasrtajem i to mora biti isključenje, da vidimo. Hoće li biti za Vinčaka isključenje? Prvo je jedan danski sudac pokazao da će biti, ali od toga neće biti ništa. Karačić na crtu, Horvat Greda. Horvat Greda nije pogodio Zlatko Horvat, kut je bio relativno dobar i Njemačka ima napad za 3 razlike. Sad su ruke u zraku, još 5 dodavanja, vide i gol. I publika osjeća da se lomi utakmica ovdje. Duvnjak, Karačić, uspio je dobaciti Karačić, ali krivo vođenje, kažu suci, izgubili. Bem, Hefner i Šego, tračak nade nama daje. Idemo napasti iz polukontre, Duvnjak, moramo naći rješenje, ali gubimo čistu loptu. Greška na grešku. Bem na crtu, tu je Horvat ukrao loptu, idemo Zlatko to riješiti nekako, Štrlek je sam. I Štrlek za -2. Kolbacher vide preko gola i prekršaj ipak. Prostora za Greckog s krila, ide kroz sredinu Grecki. Višak je na drugoj strani, Muše. I Šego je skinuo zicer. Još jednom Karačić. Na crtu Šipić, golčina Šipića za -1. Paul Druks, Bem, nema probijanja ovdje, iako je naša klupa bila uvjerena da je to za probijanje. Hefner, Bem, uzeli smo loptu, napred je Musa. A ovo je Wolf. Hefner na crtu, Kolbacher. I Šego zicer, Duvnjak vuče kontru. Vranković je zaustavljen pod prekršajem. Tako je, Vrankoviću treba uputiti šut pod prekršajem, možda prođe. Vranković na crtu, Šipić, izjednačenje u Kelnu. Grecki, Bem, uzeli smo loptu, ali vraćaju Danci, pa bolje je ne komentirati ovo. Lica naših igrača sve govore. Ovo je bilo netočno dodavanje. Ovo je bio netočan pas iz kojega smo došli do lopte, ali Njemačka ima nastavak napada. Druks. Vide. Još jednom Grecki. Vide. Bem na krilo. I Šego brani. Imamo napad. Karačić, Vranković. Karačić može li 1 na 1 nešto napraviti? Karačić nema prostora. Jako Vranković, čovjek preokreta Hrvatske. 6 minuta prije kraja vodimo u Kelnu i tjeramo Njemca na novi timeout. Prostora vide, ruke su u zraku, koliko još dodavanja. Bem! Grecki vide, hoće li biti oduzeta lopta? Neće. Imao je na... Karačić, mučimo se. Šipić! Šipiću s 3 pogotka. Mali Medo, kako ga zovu u reprezentaciji. Mali Medo nam vraća još jednom prednost. Vide i gol. To je gol, ali Štefana Peta. Ruke su u zraku, Karačić u padu, ali nije priznato. Nije priznato suđenje prekršaja ranije, kažu Danci. Ruke ostaju u zraku. I nije dobro. Duvnjak ide kontra, Pekeler na drugoj strani, gol.
Hrvatska u minusu. Idemo iskoristiti ovo. Štrlek i probijanje nam je suđeno. Probijanje nam je suđeno. Oduzeta nam je lopta i sada one scene koje ne želimo vidjeti u rukometu. Cijela naša klupa u prigovoru. Moramo izboriti ovu loptu da bi odigrali neriješeno, jer nama i 3 boda igra za polufinale. Dakle, nema predaje, neriješeno je odlično. Vide Druks. Vide na krilo. Samo nas Šudo drži u igri, samo neki brzi gol. Horvat je tu, brzi gol je Horvat zabio i -1 je pola minute do kraja. Treba nam pressing, moramo ući u jurnjavu za Njemcima po cijelom terenu. Grecki, Gensheimer, već naši traže pasiv. Grecki, Vranković ne da, ali vrijeme ide. Ući taj rizik. Ako treba i sa sredine, ostavi to na Šegi, da Šego proba obraniti i da probamo zabiti gol. Slobodno se možemo dignuti svi u napad sada. Još 2-3 sekunde i to moramo učiniti. Pet vide, ali ne možemo do lopte doći. Vide, ruke su u zraku. Hoćete li oduzeti? Nećete, oduzet ćete kad je gotovo. I gotovo je. I gotovo je. Srušeni su naši snovi. Pali smo u junačkoj borbi protiv domaćina. Naši igrači su izrazito nezadovoljni završnicom ove utakmice, načinom na koji se ovdje sve odlučilo. Suci sada vraćaju i pokazuju da nije gotovo, da se vrate naši na teren i pokazuju da će ići šut s istekom vremena koji postoji u rukometu. Maksimalno su ovo zakomplicirali danski suci. Došao je Gensheimer ovdje ometati. I da vidimo. Naši su tražili da se na semaforu vrate neke sekunde. Sada se netko nepozvan pojavio na igralištu, neko iz publike, nevjerojatne scene u Kelnu i ovo ide preko gola. (22-21). Pali smo nakon junačke bitke koju smo pružili u jednom okrnjenom sastavu. Bili smo živi do kraja. Imali smo prednost na krilima Vrankovića i Šipića i Marina Šege. Onda su nam Njemci zabili 2 pogotka nakon jednog našeg slabo pripremljenog šuta i poslije probijanja koje nam je suđeno ovdje. Filipe, ja moram reći da smo danas odigrali izvrsnu utakmicu protiv domaćina koji je bio u euforiji svih 60 minuta. Došli smo u onu priželjkivanu poziciju u nekakvih zadnjih 7 minuta, 6 minuta, da smo na 1 razlike, da smo vodili čak 1, odnosno bilo je neriješeno. Pritisak u korist Njemaca su presudile da su nam oduzele šansu za bar neriješeno ili čak i pobjedu protiv ovakve Njemačke. Dakle, moramo uložiti u naš sustav znoja, truda, znanja i novaca, inače bojim se da to neće dobro biti.
Imali smo šanse, ali protiv Njemačke se moglo, ali čini se da se protiv sudaca nije moglo. I zato budite ponosni na naše rukometaše, oni su stvarno dali sve od sebe. Nakon onakve utakmice protiv Brazila trebalo se dići u gotovo manje od 24 sata i odigrati ovakvu utakmicu pred ovakvim navijačima i zato odmah idemo do Domagoja Dubnjaka. Naša kapetana Domagoj, kao što sam rekao, protiv Njemačke je išlo, ali protiv sudaca na kraju ipak nije moglo. U 58. minuti su vam uzeli sve. Dobro, mislim, ja bih prvo čestitao dečkima na izvanrednoj borbi, 60 minuta, pogotovo nakon onakve utakmice jučer. Gubili smo 18-15, mislim u 50 minuti, poveli 19-18, znači to je ekipa sa takvim karakterom. Nažalost, na kraju, eto, primili su 2-3 nesretna gola, to je nemoguće kako je Fabian Vide zabio. Nažalost, nismo uspjeli. Još jednom svaka čast dečkima. Mislim da je ovo put kako Hrvatska treba igrati i kako se bori za domovinu. No je li ipak suđenje malo bilo na štetu Hrvatske? Ja sam još vruć. Ne znam, ta zadnja situacija, mislim, to je zadnja minuta, to se ne svira u zadnjoj minuti. Pogotovo što je lopta već otišla dalje. Preživjeli dramu protiv Njemačke. Njemačka je batinala, no Hrvatska nije htjela pasti. Nakon velikog preokreta, 3 minute dijelile su Hrvatsku od pobjede, no u pravom trenutku za domaćina dosuđeno je probijanje Karačića koje je pokopalo sve nade. Hrvatska u srijedu igra protiv Francuske, jako važnu utakmicu koju mora pobijediti. Idemo odmah do Kelna gdje nam reakcije Line Červara i igrača donosi Ines Goda. U dramatičnoj utakmici, dramatičnoj završnici Hrvatska je izgubila od Njemačke. Idemo odmah čuti dojmove našeg izbornika. Izborniče, teška utakmica, tvrda utakmica, Hrvatska se borila, ali jednostavno na kraju nije išlo. Pa nije, išlo je nama, išlo. Samo suci nisu dozvolili. Moram reći javno i glasno da ovo je bila pljačka koju je cijeli svijet vidio, rukometni, to je jedno. I to nije prvi puta. Oni su nam oteli prvenstvo i Danci 2008., 2009. i 2010. Ovo mi smo zaslužili apsolutnu pobjedu. I već se to mora javno reći, bez da se neko uvrijedi. Ovo treba jednostavno ne dozvoliti više da amateri suci odlučuju o našim sudbinama. To je nedopustivo, samo u rukometu. Ne može ovakav njihov nasilnički nastup suđenja da uzme nama pobjedu iz ruke. Mi smo danas zaslužili, mi smo zadnji put loše igrali, a danas smo mi nadigrali njih, na njihovom publikom. I ovo je nedopustivo, mislim da treba dignuti glas. I ono što uvijek govorim, da mi, građani Hrvatske, moramo se boriti za ponos i dostojanstvo. Da ne dozvolimo da se s nama manipulira i da nas se krade javno. Na Europskom prvenstvu u Hrvatskoj mi smo imali iznimno loše suđenje. Nismo se žalili, ali smo mislili da će ovdje isto biti suđenje kako treba. Međutim, zna se unaprijed šta se tu radi. Tu se samo manipulira sa reprezentacijama, što mislim da nije u redu i tu bi trebao Olimpijski komitet da kaže svoje. Jako ste ljudi. Treba da se vidi ova utakmica, način suđenja. Ovo je bilo krađa samo takva. Uzeli su nam čistu pobjedu, to što mogu reći. Ali šta da kažem, ja čestitam igračima. Mislim da naši igrači, morate priznati, herojski su igrali. Toliko smo se trudili, toliko smo razmišljali o toj utakmici da se nekako ispravimo od ove zadnje utakmice što smo igrali. Ali ipak, ako smo izgubili utakmicu, jako nismo bili baš zadovoljni kako se sudilo, a ovo danas, ovo je jasna krađa. Ovo su nam uzeli pobjedu, a ne smiju li to raditi. I mislim da ovo je jedan problem sporta koji se mora, rukometnog sporta, gdje se mora jednostavno s time prekinuti definitivno. Ovo je naprosto, ja kako bih rekao, ovdje je bespotrebno da tu trebamo igrati, kad znamo šta će biti. Prema tome je napred se zna pobjednik, bilo kako pobjednik. I sad se slavi ovakva pobjeda, pa to ne mogu shvatiti. To nije fair play, nije pošteno. I ove suce treba po meni odmah eliminirati uopće iz sudačke organizacije. Oni ne dolikuju da ti ljudi mogu suditi ovakve utakmice. Ovo je bila krađa. Eto, to će reći svaki čovjek koji u svijetu gleda ovu utakmicu. Eto, ništa drugo. Jako ste se naljutili na Njemce, na suce, na sve. Evo, kako se vama činila naša igra? Vidjeli smo da smo se trudili. Ja sam se naljutio na suce.
I ja, čujte, ako se ne borimo, pa gaše nas cijeli život. Mi moramo dignuti glas. Mi moramo imati neki ponos i dostojanstvo poput svih zemalja Zapadne Europe. Kako? Znači nas ovako tretiraju da smo mi koji ništa. Mi smo mala zemlja, ali moramo imati ponos, isto kao oni, i dostojanstvo. I mi moramo dignuti glas za ovo. Ovo je lopovluk, živi lopovluk. Ja stojim za mojih riječi, hoću da me to dokažu, da nije bila ova utakmica lopovluk. Bila je ovo tvrda utakmica, bilo je malo golova na kraju krajeva i bilo je dosta isključenja. Bili su Njemci agresivni. Da, pa pogledajte go, ja ne znam sad točno da vam pravo kažem koliko je isključenja. Pa mi smo pola utakmice igrali bez čovjeka. Pa šta je treba više govoriti? Koji to kriterij bio suđenja? I to ako se pređe preko njih, ako ovi suci nisu diskvalificirani, onda ne znam šta bi trebalo. Znači, legalizacija lopovluka. Uče nas da moramo biti mi kao našem dijelu Europe, da nismo možda pošteni, da oni su pošteni. Gdje je to poštenje? Gdje je nestalo velik sila poštenja? Kako? Onda napred znači se zna pobjednik. Kako je to svjetsko prvenstvo? A to odlučuje ko će ići na olimpijadu. A olimpijska povelja kaže da svi smo u istom položaju, i veliki i mali, i žuti, i crni, i bijeli, da nema razlike. To mora biti jedna ravnopravna borba, jedna borba gdje imamo svi iste uvjete. A danas nismo imali iste uvjete. Pogledajte kriterij suđenja. Pa to je strašno. Izborniče, što sada dalje? Što sada? Moramo ići dalje, šta da vam kažem. Ali mi je krivo zbog dečki. Oni su mladi, oni trebaju ipak vidjeti da to se nagrađuje. Ja sam pri kraju moje karijere, ali ovo stvarno, ja sam bio na 17 velikih natjecanja, sam vodio našu hrvatsku reprezentaciju i odgovorno tvrdim da su nam oteli 3 prvenstva. 2008. u Norveškoj, 2009. u Hrvatskoj i 2010. u Austriji. 10. u Austriji. A to je strašno. Pogledajmo suđenje kako smo imali na Evropskom prvenstvu. Mi smo mislili da će biti isto tako tu za domaćina, isto. Pod istim kriterijima. Nije se igralo pod istim kriterijima. Nije. Za nas su vladali jedni kriteriji, a ovdje su drugi. Sad ste sami spomenuli da ste pred kraj karijere. Želite li nam nešto poručiti ili... Pa ne, poručiti da mladim trenerima i federaciji i svima koji se bave sportom da moramo se boriti protiv nepravde. Ne smijemo dozvoliti da varamo djecu. Ako zasluže tog dana pobjediti, moraju pobjediti. Ne smije se uzeti pobjeda. Ovo je bila krađa za mene. Eto, ja moram dignuti glas, baš zato što iza mene stoji 45 godina rada u rukometu i vrlo dobro znam situaciju. I to treba prekinuti. Ovo je krajnje. Eto, moram to reći. Nemojte misliti da sam nervozan. Meni je više krivo zbog dečki jer su zaslužili pobjediti. Ovdje, pred 20.000 ljudi su zaslužili pobjediti. I to je to. Ako šutimo i dalje će tako biti. Sad idete dalje ostvariti onaj cilj koji ste zacrtali. Da, ali pod ovakvim uvjetima kako ćemo ispuniti? Ako smo mi žrtveno janje, unaprijed. Kako? Ajde, recite mi kako. Šta da kažem igračima sad u slučajnici? Bravo, borili ste se, okrali su vam pobjedu, šta da radim? A mislim da, često puta kažem, da čovjek, da smo svi rođeni najprije kao ljudsko biće, kao čovjek. I tek onda su nam dali državljanstvo. Ali mislim da je važnije biti čovjek. Oni nisu pravi ljudi bili, pošteni danas nisu bili. Danci danas su pokazali nepoštenje. I to su oni svjesni, samo što su ciljano radili. Izborniče, sigurni smo da ćete ipak naći prave riječi u svlačionici i dignuti momčad. Što se tiče igre, moram reći da smo jako dobro obranu igrali. Prvo je skoro savršeno. Da smo znali i bez Cindića hendikepirani jako. Dečki su se homogenizirali. Taktički smo vrlo mudro igrali, u napadu također. Vidite kako srce ima ovaj mladi Šipić, kako se on bacao, kako je on, pa to je strašno bilo. Mislim, šteta je uzeti im ovo, mislim, stvarno je šteta. Zadovoljstvo uzeti, kad ovako igraš, uzeti zadovoljstvo neko ko nije profesionalac, koji amaterski to radi i on odlučuje. Pa ne može subjektivnu procjenu vidite od ljudi koji ne bave se, nisu vezani za to. Kako bi on izgledao da on toliko vremena trener, kako bi on izgledao da odgaja igrače i da ih ovako prevari, da je prevaren, kako bi izgledao? Mislim da njemu bi bilo drago. Ovo je